Ljude koji vole Gospu, lako je prepoznati. Oni pri spomenu riječi Gospa uvijek zastanu. I makar u njihovoj blizini bilo izgovoreno 1000 riječi, oni će uvijek čuti tu riječ. Ljubav uvijek čuje ono što ljubi. Stihovi su ovo fra Gorana Azinovića zapisani u knjizi Ružo otajstvena, koju večeras predstavljamo, a koja je nastala iz ljubavi prema Gospi, kako bi sve nas vratila našim izvorima, Bibliji i moljenju krunice. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni fratri i časne sestre, dragi slušatelji radio postaje Mir Međugorje koji nas pratite u izravnome prijenosu, srdačno vas pozdravljam na početku našega susreta na pozornici u emisiji Agape i predstavljanja knjige Ružo otajstvena. Dobrodošli! Biće ovo, ja sam sigurna, večer radosti, molitve, pjesme i zajedništva. Promišljat ćemo o važnosti Marije u našim životima. A u tome će nam večeras pomoći fra Goran Azinović, župni vikar u Čitluku i autor knjige Ružo otajstvena. Zatim fra Mario Knezović, župnik u Kočerinu. Dobrodošli. Molim vas, pozdravite i gospođu Moniku Vasilj, župljanku ove župe i majku osmero djece. A s nama je naravno i naš domaćin međugorski župnik fra Marinko Šakota, kojega pozdravljam i pozivam da nam se obrati. Iskreno vam pozdrav najprije Moniki, dragoj osobi naše župe, majici, supruzi. Pozdrav naš subraći, fra Mariju i fra Goranu, autoru ove knjige. U Čitluku, naravno u župi gdje je sad fra Goran je predstavio knjigu, a u svojoj, evo, rodnoj, možda nisam baš, malo sam falio, ne baš rodnoj, ali evo, župi, u kojoj žive njegovi roditelji, brati, nevjesta i tako dalje. Evo u župi naše Međugorje, naravno onda slijedi, jeli, sada to predstavljanje. Evo, ovo nije predstavljanje tipično, nego više susret na pozornici, razgovor na pozornici, a povod je knjiga. Knjiga koja kaže tako nešto dobro. Izabrao je fra Goran naziv, naslov knjige Ružo otajstvena. Ružo, nešto vidljivo, otajstvena, dakle nešto tajanstveno, nevidljivo. I to je Marija, i ruža, i otajstvo, i cvijet, i sunce, odsjaj sunca Božje ljubavi. Toliko toga naravno o Mariji možemo reći samo u slikama, a jedna od najljepših slika je ruža. I ona to spominje. Marija, Gospa naša, u slikama govori i često cvijeće spominje. Tako da, zaista, sažeto sve u te dvije riječi, fra Goran je izrazio u toj knjizi. Nadamo se da ćemo je uzeti i da ćemo se njome obogatiti. Hvala fra Gorane na izražavanju kroz riječ onoga što osjećaš prema Gospi, što nama onda na taj način pomažeš da i mi dobijemo nešto od tvojih uvida u to otajstvo te majčinske ljubavi. Sve vas pozdravljam i evo, uživajmo večeras. Hvala lijepa našem župniku na ovim riječima. Kao što je on kazao,
Povod našem večerašnjem susretu je nova knjiga našega Fragorana, naziva Ružo tajstvena. Pa Fragorane, odmah naravno pitanje, kako je ova knjiga nastala, zašto, čemu pišete u njoj? Evo prvo lijep pozdrav svim slušateljima, radio postaje Mir, Međugorje i emisije Gape, također ovdje našim dionicima ovoga predstavljanja i razgovora. Kako je nastala knjiga? Markez jednom rekao da u svakom čovjeku postoji pjesma i knjiga. I sam čovjek po sebi nosi nešto u sebi. Ali neki ljudi to stave na papir, a neki ne stave. Ali svaki čovjek je u dubini sebe pisac. Jer čovjek izgovara riječ i ako čovjek ima mogućnost i slobodu da izgovori riječ, onda mu ništa se ne priječi da tu riječ isto zapiše. I zato pisci se razlikuju od ljudi običnih, upravo iz toga razloga što su se usudili staviti to na papir. Nama su frati uvijek govorili da je važno nešto zapisati. Općenito je profesor na predavanjima, kažu piši. A zašto pisati? Jer pisanjem čovjek izražava svoju misao da bude preciznija. I upravo evo moja odluka da napišem knjigu nije išla u tom smjeru da ja napišem knjigu, nego da napišem ono što nosim u sebi ili što osjećam u srcu. A opet bio sam potaknut ljudima koji su oko mene, svojim bližnjima, koji su mi znali kazati u jednom trenutku piši i to što napišeš pošalji da mi pročitamo. Evo, u dubini sebe to je neka osnova moga pisanja i u ove knjige. Zapravo, ovi članci u knjizi sve od Gospe išlo prijateljima. Prijatelji su to čitali i kad su oni to završili, oni su rekli može proći. I onda smo to samo stavili u korice. Ali evo, to je na neki način ova knjiga splet pisama prijateljima. Tako bi ja to rekao, da sam želio nekome nešto napisati. Prija su ljudi općenito više pisali. Momci, cure, evo. Ne znam ja, ali te starije generacije, oni su slali pisma. Danas ne postoje pisma, mladi ne idu u poštu, ne znaju kako poslati pismo, kako kupiti markicu, postoje Viber i WhatsAppovi gdje možeš izbrisati u jednom danu 1000 poruka, napisati 2000 poruka, jer ti bezbroj riječi i ti više ne znaš što si napisao i što si pročitao. Največer legneš zbunjen. Ali evo, papir je ipak nešto drugo. I zato kažu da će nekada digitalno nešto zamijeniti knjigu. To se nikad neće dogoditi. Jer digitalnost ne može se sporediti s knjigom. Knjiga ima vrijednost i temelj u antici i tako će to biti za vijeke vjekova. Evo, to sam htio kazati, da riječi koje sam nosio nisu, ni će umrijeti sa mnom, nego su ostale zapisane jedan dio riječi, da se ponovo piše knjiga Gospi, možda bi bila potpuno drugačija. Mm-hmm. Ali ova knjiga svjedoči o jednom trenutku koji je zapisan. Samo ono što je zapisano, to i ostaje, a vi ste napisali. Svakoj ženi ruže bi uveličale ljepotu, svakoj osim nje, koja je jedina, ruža otajstvena. Pa evo, od svih zaziva lauretanskih litanija, vi ste odabrali baš ovaj. Zašto? Pa ruža je sve prisutna. Imate ljudi koji nešto gledaju, ne primijete. Zato Isus kaže, gledat ćete, a nećete vidjeti. Ali kad čovjek se koncentrira na nešto bitno, na primjer na ružu, onda je vidi u jednom danu 1000 puta. I onda neko kaže, primijetim ružu, prije nisam primijetio, ali kad sam je usvojio u svoju pamet ili svoju misao i svoj duh, na svakom je tragu vidim. Evo što je rekao fra Marinko, uz Gospod je najbolje ruža, jer i Gospa voli cvijeće. Evo, ja sam ovdje u Međugorju kroz sjemenište prošao, dolazi ovamo za vrijeme ljetnih odmora i uvijek sam volio vidjeti hodočasnike kako nose cvijeće Gospi. Jest da orhideja je najviše zastupljena u Međugorju što se tiče hodočasnika, ali nekako naš frater, fra Josip Marija Katalinč, on je, kad je posebna prigoda za Gospu, uvijek stavljao konje ruže. I morale su biti svježe, morale su biti i bijele i crvene, tako da mi je ta slika ostala u sjećanju, da je Gospa uvijek vezana u svijet ruže. I sjećam se jednom fra Marinka, kako je rekao, možda on to ne zna da je rekao, ali je rekao kako ljudi mogu u najboljim tvornicama napraviti miris. Jer to će biti mirisi koji će biti slični nečemu. A svaki miris kopija. A ne možete danas u tvornici bilo kojoj
tako reći, proizvodu ili firmi kazati napravite miris ruže. Miris ruže pravi ruža. Miris ruže pravi Bog preko ruže. Nema firme u svijetu koja može napraviti identičan miris kao što je ruža. Evo, znate, ovo je ruža posebna i to posebno pripada ne svima nego Gospi. I zato je taj naslov došao uz pomoć prijatelja. Izabrali smo naslov upravo taj ružotajstvena. Ovo predstavljanje knjige večeras u dvorani Ivana Pavla II. U Međugorju izravno prenosimo i u programu Radio Postaje Mir Međugorje, kao što ste već čuli u sklopu emisije Agape, a evo naš fra Mario nije u ulozi voditelja, no dragi slušatelji, ne bojte se, to je samo večeras. Fra Mario, vas ću zamoliti za komentar na sve ovo o čemu fra Goran piše. Hvaljen Isuse Marija, svima pozdrav. Drago mi je da smo ovdje večeras i ovo je ovdje studio, jer ja uvijek Međugorje doživljavam kao jedan otvoreni studio gdje smo mi izloženi, kao što smo sada i simbolično izloženi ovdje ovom svjetlu reflektora, tako su naši životi, naša srca izložena ovdje pred Isusom, pred Gospom u Međugorju. Zato je lijepo da smo večeras ovdje, pogotovo ovim jednim povodom. I ono prvo što ja mogu biti u sebi ispunjen i sretan, drago mi je da jedan mladi fratar piše o Gospi. Većinom mladi ljudi podlegnu pisanju o nekim populističkim temama, premda kažem da je ovo najpopularnija, ali govoreći pisati o Gospi, za neke će možda to izgledati da je to već sve ispisano, da je staromodno i tako dalje. Tako da je sama ta činjenica da jedan mladi fratar, što je naš fra Goran, želi pisati o tajstvu Gospe, o onoj koja nas je uistinu ovdje u Međugorju tako divno okupila, još uvijek okuplja, je prvo važna i duboka činjenica. Ruža. I ovdje, prije nego smo započeli službeni program, ja sam, kad sam došao u dvoranu, vidio ove ruže ovdje na obe strane, naši slušatelji to ne mogu vidjeti, i te ruže zapravo pružaju osmijeh. I cijelo vrijeme, ako ste vi primijetili, ja sam malo ovdje u dvorani stvarao atmosferu osmijeha. I ovdje ispred nas su upravo te ruže. I to svaki je od vas isto tajstvo. Otajstvo je tajna, misteriju koji mi ne možemo ući površnim našim pogledom, ne možemo ni dodirom. To je jednostavno ispisana životna priča u svakome od nas koju možemo tek negdje duboko shvatiti, možda u suodnosu s Bogom i u šutnji svoga vlastitoga života. I ova knjiga Ružo otajstvena je knjiga u kojoj su na 4 modela izraženi naši odnosi preko Gospe prema Bogu. Od onih najosnovnijih molitava do meditacije, kontemplacije i što je najvažnije, zahvaljivanja i slavljenja Boga preko Gospe. I ova knjiga je udžbenik molitve, priručnik učenja kako moliti. Mi dobro znamo da su apostoli pitali jednom Isusa: Isuse, nauči nas moliti. I on ih je poučio molitvi Oče naša, to znamo. Evo sada bih ja rekao, ako netko kaže kako učiti moliti, evo uzmite jednu od ovih knjiga, imamo ih još, učite, razumijevajte i preko Gospe, što jest njezin smisao dolaska i u Međugorje, dođite do otajstva. A otajstvo je zapravo otvaranje našeg života pred Isusom Kristom. Mi smo tu jedino, ja se nadam, do kraja iskreni. Jedino smo tu mi. Tu nemamo prostora ni za manipulaciju vlastitom sviješću, ni korigiranjem nekih svojih životnih laži ili istina. Jednostavno smo tu ono što jesmo. I zbilja mi je drago da ova knjiga postoji. U njoj je fra Goran uživio i mnoge druge autore, navodeći literaturu koju je koristio za ovu knjigu. Zapravo je fra Goran, možda i svjesno, možda podsvjesno, oživio i mnoge druge pisce koji su pisali o ovoj temi i sada čitatelj može ovu knjigu čitati, a onda će ga ova knjiga, to je to što Gospa čini, vodi nas uvijek korak dalje. Ova knjiga može voditi do drugih
knjiga gdje se govori na sličnu tematiku i zato ona ima tu jednu dodatnu literarnu vrijednost da mi uistinu koristimo i kao molitvenik i kao udžbenik i kao ono što će nama pomoći da razumijemo zbilja koja je to uloga Gospe u našem vlastitom životnom putu. A i naši preci znali su razumjeti koja je to uloga Gospe i fra Gorane, nama povijest svjedoči da se crkva uvijek u teškim trenucima i u kušnjama ujedinjavala u molitvi. I naši biskupi biskupske konferencije Bosne i Hercegovine pozvali su na molitvu krunice od blagovijesti pa evo do kraja ovoga mjeseca svibnja za duhovnu obnovu katolika u Bosni i Hercegovini. I to je snaga molitve, snaga krunice. Pa snaga krunice pripada svima i svim ljudima na poseban način i obitelji i svećenicima. Moj župnik fra Miro kaže, ako čitamo Gospine poruke, ako ih pomno čitamo i ako se u njih dublje zadubimo, on kaže da Gospa u prvom redu progovara svećenicima. I to je istina. Evo, bolji poznavatelj Gospinih poruka će možda to ispoznati, da Gospa, neću reći udara, nego apelira na svećenike. Svećenik je onaj prvi koji predmoli, pontifek svećenik, veliki svećenik, Isus je veliki svećenik, mi smo svećenici u službi velikog svećenika i svećenik, što je rekao Metz, stoji ili pada s molitvom. A najpozvaniji svećenički život je molitva krunice. Svi će svećenici moliti časoslov, ali na poseban način nas, kad su stari fratri pitali molite li, to se je podrazumijevalo molite li krunicu. Molitva u prvom redu, kad ti dođe misao, je krunica. To je se tako danas čak i poistovjetilo. Krunica je molitva, molitva je krunica. Nekako nezamislivo je da neko moli bez krunice. I sad se postavlja pitanje kako čovjek može uopće moliti, izuzev najveće molitve koja je sveta misa, ali van svete mise kako možeš moliti da dođeš do Boga, a da nije to put krunice. Evo zato upravo Gospa ispašava narode radi krunice. I gdje se krunica moli, tu je na neki način nebo otvoreno. Ko što je mi neko rekao, kaže, iznad Međugorja je nebo otvoreno. Tako ja večeras ovaj studij doživljavam iz više dimenzija. Jedna je dimenzija možda trodimenzionalno. Mi smo ovdje, publika ispred, ali nekako večeras je najposebnija ta dimenzija od ozgor. Ja imam osjećaj da je Gospa iznad nas. I jest, ne samo u smislu neke simbolike, nego i stvarne prisutnosti, a to je vjera. Kad čovjek nešto osjeti, onda to može i kazati drugima. Evo ja na neki način osjećam baš Gospinu prisutnost i meni je drago što će Gospa kad dođemo nekad u nebo kazati, a ovi su nešto o meni pričali. Ovi su nešto o meni pokušali pričati, predstavljati, pokušali su me opisati. Meni je to nekako velika snaga da znam da me je Gospa slušala. Ali Gospa sluša svako svoje dijete. Pogotovo ono dijete koje moli krunicu. Danas ima jedno predavanje u školi, iznio sam djeci podatak, zapravo čuo sam ga. Jedini narod u Europi, odnosno u svijetu, koji ima natalitet je albanski narod. A svi ostali narodi izumiru. Hrvatski, mađarski, portugalski, francuski, njemački narodi izumiru. A narodi su počeli izumirati, ako ćemo sebi priznati, onoga trenutka kad smo prestali moliti. Zašto? Jer molitva otvara budućnost, molitva otvara život. Krunica daje život. Fra Tomislav Pervan nedavno imao intervju za časopis Mi gdje kaže njegova majka rodila puno djece, bila je otvorena životu, i učila je djecu moliti krunicu, sve njih u obitelji. I na samotnoj postelji mi je rekla, dok je bio kao dijete u utrobi teško bolestan, da ga je zavjetovala Gospi, odnosno Bogu, da bude svećenik. Ali sve to što kaže on na kraju izlazi iz činjenice da njegova majka molila krunicu. I ta žena imala je mudrosti, više možda nego svi drugi ljudi u selu. Prija u jednom selu koji imao 4 razreda osnovne škole, bio je pametan. Onda su rekli, ne samo 4, treba 8. Onda osmoljetka, rekli su, i to je nedovoljno, treba i srednja škola. Uveli smo srednju školu, onda smo rekli, pa nije ni to dovoljno, treba i fakultet. Sad svi idu na fakultet, završe fakultet, opet nema posla, nije ni to dovoljno. I sve više danas ljudi u Hercegovini hoće postdiplomski, a to znači doktorat.
ali bojim se da ni doktorat neće biti dovoljan. Znači idemo u nekom gomilanu znanja, a napuštamo mudrost. A kaže se Lutanima da je Gospa i kraljica mudrosti. Evo upravo to krunica znači. Krunica ti daje neku intelektualnu i duhovnu snagu bez ovih naših svjetskih nekih puteva. To su te osmoljetke, srednje škole, fakulteti, doktorati, gdje si dobio znanje, ali si zakasnio za sve bitne svoje talente. I za obitelj si možda zakasnio se prepoznati još drugi talenata. A evo, krunica upravo to po meni dalje mogućnost da upoznaš sebe cjelovito, kroz molitvu, a ne samo kroz jedan vid sebe znanja, nego kroz drugi vid, a to je mudrost koju su naše stare žene na poseban način imale. Stječemo nekako dojam da živimo u mentalitetu gdje je sve privremeno i gdje je malo trajnih odluka. Vjernosti je sve manje, a izdaja i odustajanja mnogima su postali svakodnevica. Fra Mario, znamo da je Gospa djevica vjerna, pa možemo li mi to biti poput nje? Pa, to bi trebao biti ideal. Gospa je ideal. Dakle, mi ne možemo biti Gospa, ali možemo pokušati barem u malom dijelu zaodjenuti se njezinom haljinom u svijetu u kojem mi živimo, jer ovaj svijet je baš nama darovan. Ovo je danas naš Nazaret, mi nemamo drugog Nazareta. Ovo je danas naš Betlehem, ovo su danas naši Jeruzalemi. I ona je bila uistinu vjerna zato što je vjerovala. Vjernost i sama riječ korijenski dolazi od vjere. I dakle, ako u nešto ne vjerujemo, ne možemo ostati ni vjerni. Danas ljudi olako daju riječi vjernosti, a ne vjeruju u to što izgovaraju. Postali smo površni, trivijalni. Zadovoljimo se izgovorom na otvorenoj sceni. To traje tako kratko da mi nismo spremni iza toga stati životom. Svaka vjernost traži predanje i Gospa se potpuno predala. Ona je najedanput sklonila pitanja u stranu. To je skroz zanimljivo jer mi stalno imamo pitanja. Mi bilo što da nam netko ponudi, mi uvijek pitamo pa zašto, pa kako, zbog čega, kad će, gdje. To je ta sigurnost. A to je odraz zapravo da mi nismo spremni baciti se u naručje Božije. Gospa je to učinila. Ona je prvo rekla, evo me, to je ta njezna vjernost. Ja se izručujem. Pazite, jedna djevojka ovdje, uglavnom su ovdje mladi. Svi vi imate svoj neki plan, imate svoj neki životni smisao i cilj. Ali kako sebi reći, evo ja sebe izručujem, darujem se bez da pitam što će dalje biti. E to je vjera. Vjera ne treba dobiti odgovore. Vjera daje vlastiti život. I mislim da danas čovjek modernog vremena upravo kaska zbog toga što mi želimo sve egzaktno. Mi hoćemo sve vidjeti. Mi hoćemo sve zbrojiti. Mi hoćemo ispod svega podvući neku crtu i kazati da vidim rezultate. Mi smo izgubili nadarenost za mističnost. Mi smo cijepljeni od tajstva da nas može nešto više iznenaditi. Zapravo smo izvršili eutanaziju mogućnosti čuda. E, Gospi se to događalo. Zato što je prešutjela u sebi sve svoje želje, a otvorila potpuno svoje uho. Zato Isus došao preko uha, zapravo začeće se dogodilo na uho, jer riječ je tijelom postala. I ona se pretvara u onu koja samo sluša. I kaže se da je ona marljivo sve te događaje pohranjivala. Gdje? U arhiv svoga srca. I to je jedino što mi u životu i pamtimo i nosimo kao duboke uspomene. I Gospa je zato bila tada velika i danas velika. I mislim da danas govoriti u našem vremenu o vjernostima na bilo kojoj razini, bila ona društvena, bila zavjetovanje redovnika, bilo vjernosti u braku, vjernosti, ne znam nija, u poslu i biznisu, ne možemo bez Marije. Ja mislim da je ona menadžer vjernosti, da je ona jednostavno iz njezinog dijela možemo iscrpiti sve moguće varijacije današnjih oblika vjernosti kako se predati. Dakle, svaki oblik vjernosti znači sebe ušutjeti, a dopustiti drugome da govori. Evo, to je Marija učinila. Govorio je Bogu njezinom životu, a ona je zaboravila svoje planove,
svoje modele postupanja i onda kao takva je bila sposobna roditi Isusa. Jer mi smo danas isto pozvani rađati Isusa. Nismo samo pozvani rađati djecu, rađati dobra djela, zapravo rađati Isusa. To znači omogućiti ozračje u kojem danas možemo doživjeti Betlehem kao što ga je Marija nama svima priuštila. Djetinjstvo, mladenaštvo, pa sve do početka svoga javnoga djelovanja Isus je živio i radio u Nazaretu. U Bibliji je tako malo riječi o tome razdoblju Isusova života s njegovom majkom Marijom i svetim Josipom, no ta šutnja, gospođo Vasilj, govori nam tako mnogo i ona je zapravo osnova svega. Hvala Isuse Marija, hvala vam na pozivu. Za mene je vrijeme Nazareta zapravo inspiracija za moj život. Na kraju molitve svetom Josipu, koju molimo svaki dan nakon krunice u obitelji, kaže se u presvetog srca rani ti nas, oče, sve nastani, da živimo na tom svijetu kao ti u Nazaretu. Prizovemo mi svetog Josipa, imamo cijelu obitelj s našom obitelji, tako, i onda kako je to posljednja molitva, ona odzvanja kao ti u Nazaretu u mom glavi, u mom srcu, kao ti u Nazaretu. I to su trenuci kada promišljam kako je to bilo u toj tišini u Nazaretu i što se zapravo tamo događalo. I tada pitam sebe šta sam pogriješila taj dan, gdje sam bila nedostatna, gdje sam bila preglasna, koji su propusti bili, što bi ona napravila. Tako u toj tišini nakon krunice uglavnom odlučujemo biti bolji sutra. Zato je taj Nazaret za mene posebno, posebno znakovit. I tada molimo Boga zapravo, tada uzmemo Bibliju i pročitamo nešto iz Svetoga pisma i uvijek preporučimo svoju djecu da se sve te naše riječi preglasne ili neizgovorene, a trebale su biti, kao i djela naravno, oplode u našoj djeci i da se proslavi Gospodin u našoj obitelji. Razmislit ćemo malo o svemu ovome, o čemu su nam evo u ovome prvome dijelu govorili naši sugovornici i slušati naravno našega dragog fra Zvonimira Pavičića. Mario, svibnja kraljice. Marija, svibnja kraljice, ti majko rajskog slavlja, pred sliku tvoju ružice, na pozdrav svibanj stavlja. Pred sliku tvoju ružice, na pozdrav svibanj stavlja. Sve nas, majko, s njime, te srca naša prizovi, da tvoje slave ime, te srca naša prizovi, da tvoje slave ime.
Pjevamo Mariji svibnja kraljici, razgovaramo večeras o molitvi svete krunice. Pozdravljam evo još jednom i sve slušatelje radio postaje Mir Međugorje koji nas prate u izravnome prijenosu. Krunica je evanđeoska molitva, izjavio je to papa Pavao VI. Sažetak svega evanđelja, reče papa Pio XII. Biblija siromašnih, nazvao ju je blaženi papa Ivan XXIII. Prenosi li nas krunica u sva ta glavna otajstva naše vjere, Fra Mario? Je li ona u skladu sa Svetim pismom? Je li ona u skladu sa Euharistijom? Pa evo, kao što je to i pape su rekle da je sigurno jest. I ako želimo onako ukratko imati život Isusa Krista, osobito dakle Novi Zavjet, onda je u krunici sve sadržano. Od Isusovog rođenja, kroz radosna otajstva, potom njegova muka iz ljubavi prema njama kroz žalostna otajstva i smrt njegova, pa slavno otajstvo uskrsnuće i otajstva svjetla koja je 2003. godine, čini mi se Ivan Pavao II. Sveti, nama dao da razmatram i molimo. To su zapravo Isusova djela za nas i njegov život. Sav smisao jest Gospin, tako doživljavam to, da mi razmatramo o Isusu. Dakle, krunica je na neki način, mogli bi reći da u svom naslovu je krivo naslovljena. Ona, rekli bismo, nije Gospina krunica. Ona je krunica razmatranja Isusovog života. Ali vidite koliko je majka velika, koliko je blagohotna, da ona opet sebe stavlja u drugi plan, kao i ovdje kod svojih ukazanja, kako nam svjedoče naši vidioci. Ona ne želi biti u prvom planu. Ona u naručju donosi Isusa. I nama krunica isto tako i razmatranja krunice u naručju nudi Isusa. I razmatrajući kroz ta otajstva, mi malo promišljamo, zastanemo. Mnogi će reći, odlutaju na misli. Nemojmo se mi s time zamarati. To je opet problem što mi želimo na racionalan način doći do Boga. I evo vi koji nas sad čujete ovdje u dvorani, mogli bi se malo svi poučiti. Nije smisao molitve da mi razumski, racionalno budemo 100% skoncentrirani. Pa znamo da nam i Biblija kaže da miljenicima svojim Bog i usnu daje. Prema tome naše je važno da molimo. Jedan trenutak, to je na jedna riječ, pa u svetoj misi izgovaramo, Gospodine, samo reci jednu riječ i dosta nam je. Dakle, mi ćemo živjeti od jedne riječi i zato kad molimo krunicu, nemojmo se zamoriti činjenicom da ćemo možda odlutati u mislima, da ćemo možda u tom trenutku kao majka razmišljati što ćemo skuhati za večeru. To je meni predivno. Da majka moli krunicu, najedanput razmišlja što će iznijeti pred svoju djecu, pred svoga muža, pred ukućane, ili mi razmišljamo kako ćemo s drugim razgovarati. To je to. Krunica je razmišljanje o životu. Isus je bio stvaran Bog. Emanuel, s nama Bog. Pa Isus je radio u stolariji. Isus je njegova majka davala večeru. On je blagovao sa svojim učenicima. Jeo je ribu. Hranio je ljude. Bio je na gozbama. Dakle, nemojmo Isusa izbacivati iz realnoga života. Mi znamo u privredi kazati da su jedini oni koji doprinose, oni koji su u realnome sektoru. To nije sva istina. Dakle, realnost je upravo krunica. To je život. I kad prolazimo kroz dionice Isusovog života, od rođenja do uskrsnuća, mi zapravo prolazimo kroz svoj život. Mi se i rađamo, i umiremo, i razapinju nas, i ustajemo, iznova u sebi budimo nadu života. Evo, zato je bitno da mi, moleći Gospinu krunicu, u svoj život stavljamo načela koja je Isus Krist ostavio nama, da ih živimo i da oni budu model našega postupanja. I da Isus i Marija budu zapravo prisutni u svim situacijama našega života. Evo, prisjetit ćemo se večeras i svetoga Ivana Pavla II. Pape, koji je rođen na današnji dan 1920. godine. On je bio marijanski papa, papa koji je uvijek bio u Gospinoj blizini. Koliko je on, Fra Gorane, pridonio oživljavanju krunice? Puno. To je papa koji je bio otvoren Duhu Svetome. Kao mlad ili kao dječak izgubio je majku i onda njegovo posvećenje ide u nekom smjeru traženja druge majke. I bio je toliko mudar i pametan kao dječak da je shvatio da će tu majku pronaći u Gospi.
I zato je kazao na početku totus tus i to je geslo imao cijeli život i na kraju kad je umro, ono je prelijepa slika, njegov grb papinski na lijesu, jedan križ i slovo M kao znak Marije. I papa taj posebno je ljubio Gospu. Meni se je ovo svidilo jako što je fra Mario kazao kako smo mi sposobni ne rađati samo biološki, nego i duhovno. Augustin je to rekao, Gospa je prvo začela vjerom, pa je tek onda začela i tijelom. Znači, bit ću slobodan pa ću kazati, dijete je dar i lakše je biološki roditi dijete jer je dijete dar. To nije naša mogućnost u smislu da smo mi proizveli, nego naš dar. Bog je stvorio samo dvoje ljudi samostalno, to su bili Adam i Eva, a sve ostalo Bog želi surađivati s čovjekom. I danas to nikako ljudi da shvate da je dijete dar. Ali ako je dijete dar, ako to shvatimo, onda znači da djeca ne pripadaju nama, nego pripadaju Bogu. Zato je i poznati pisac rekao, Chesterton, vaša djeca nisu vaša djeca. Ona prođu kroz vas. Kao čovjek kad uđe u rijeku, kupa se, ta rijeka prođe kroz čovjeka. E tako isto djeca, ona prođu kroz naš život. Ali je puno važnije u životu rađati Isusa Krista u duhovnom smislu. Evo zato krunica Ivan Pavao II. Prepoznali su to u smislu rađanja duhovnog očinstva, duhovnog majčinstva. Evo Ivan Pavao II. Na svom životu najbolje iskusio otajstvo majčinstva duhovnog, Marijinog majčinstva. Tko to od nas danas može bez majke? Koji danas muž može bez žene? Što će pojesti, što će popiti? Na djeci se točno vidi u školi koja nemaju majke da su malo drukčija djeca. Neću reći da su ranjena, ali su drukčija. I zato Ivan Pavao II. Je prepoznao svatko može imati majku. Ali na poseban način on smjera na Gospu. Gospa je izvor svega onoga lijepoga u životu. Bez nje ne postoji ništa. I bio je ljubitelj krunice i u svom dnevniku, zapravo njegov tajnik, Dživiš, na kraju kaže da Ivan Pavao II. Dok je umirao rekao pri kraju svog skoro zadnjih sati, rekao da se slavi sveta misa. Umro je navečer, a Dživiš je došao u njegovu sobu, pripremio mali oltar i slavili su misu. A čitalo se Ivanovo evanđelje, isto što je Dostojevski rekao kad je umirao da mu čitaju Ivanovo evanđelje, povratak izgubljenog sina. To znači papa je umro onako kako je živio svakog dana. Umro je s molitvom i sa svetom misom. Zato njegov prelazak u vječnost je zapravo nastavak života. Evo, zato nas taj papa mnogo čemu uči, a na poseban način predanju blaženoj djevici Mariji. Gospođo Vasilj, vi ste majka osmero djece. Jesu li vaša djeca vaša djeca i jeste li prije 20 godina mogli zamisliti da ćete imati tako brojnu obitelj? Nisam mogla to zamisliti. To je nemoguće zamisliti. Nisam se mogla osjećati sposobnom za takvu odgovornost. Ja ne znam, može li itko to sa 20 i koju godinu misliti i osjećati se tako sposoban i spreman. I moja djeca nisu moja djeca. Moja djeca su Božja djeca. Ja sam samo tu službenica koja ih prati malo ljubavlju, nedovoljnom, malo pažnjom, poučavanjem i molitvom. Ostalo je kod njega. U vašoj obitelji krunica se moli svakodnevno. Mislim da ste rekli već 13 godina je to tako. Mnogi s kojima sam razgovarala znali su mi kazati da im je nekako u obitelji najteže bilo sačuvati zajedničku obiteljsku molitvu. Kako to vama uspjeva? Ja moram reći najprije da je krunica je nama kišobran i gromobran. A i postala je to tako što smo je stavili na prvo mjesto. Znači prije bitnija je od bilo čega drugoga u danu i postoji određeno vrijeme koje smo odlučili da će biti krunica. U ovih 13-14 godina dogodilo se nekoliko puta da nismo izmolili krunicu. Obično su to bile neki gosti ili neke proslave i poučeni takvim propustima smo odlučili onda kad znamo za te događaje pomaknuti krunicu ako treba i ujutro. A nenajavljeni gosti mole s nama.
s tim da nastojimo i svaku proslavu koja je vezana za neki sakrament, onda ako je u našoj kući, obogatiti i krunicom, jer je to logično. Postoje i ove dječje obaveze izvan kuće i škole, različiti sportovi, glazbe i aktivnosti, da. Frambe, sve živo. Događa se da netko od djece fali, ali uvijek se nastojimo prilagoditi. Ljeti je krunica ranije, negdje oko 5, kako bi se djeca mogla kasnije nesmetano igrati u onim hladnijim satima dana, a inače je oko 6. I jako važna stvar, najvažnija zapravo za održavanje naše, na početku posebno upornosti, je naša molitvena skupina od 8 obitelji koja moli jednom tjedno sa djecom, svi zajedno se sastanemo i tu jedni druge potičemo i pomažemo i otkrivamo koji su problemi, jedni drugima savjetujemo. Oni su nas baš održali. Naravno, naš Donjozo Mužić je pokretač svega. Ovakve obitelji mogu nam svima biti primjer. Hoćemo im zapljeskati jednom. Upravo to. A obitelj naše Monike večeras je evo ovdje s nama u dvorani. Fra Mario, zaista Bogu hvala na ovakvim obiteljima koje su nam svima nama i primjer i snaga, no nažalost sve više živimo u svijetu individualizma, osamljenosti. Mnogi traže životne suputnike. Je li nam Gospa model suputništva? Pa jeste, evo, prije nego nešto o tome kažem. Ja mislim da ovaj večeras večer je sasvim dovoljna da smo čuli Gospođu koja ima 8 djece. Evo, sutra je dan hoda za život u mnogim gradovima u Hrvatskoj. Ova Gospođa svaki dan je u hodu za život. 24 sata dnevno, zajedno sa svojim suprugom. I vi ste, Gospođo, jedan džambo plakat, vi ste jedna ikona koja danas u ovom svijetu poručuje da se može. Meni je žao da u ovom trenutku nismo i televizor, da vide vaše blago lice, neumorno. Vi ste sretna majka, ispunjena majka i nadam se da nađete vremena i za druge stvari. I zbilja večeras sam ponosan da ovdje sjedimo pored vas. Vi niste zvijezda večeri. Vi ste ova ruža otajstvena koja u stvarnosti evo iščitava stranice ove Fragoranove knjige. I hvala po vama svim majkama i vama na tome što činite i stalno ste u hodu za život. A sada Sanja... Hvala vam. To suputništvo, mislim, ono je jako važno. Nekada radeći ovako najviše s mladima u živom kontaktu, vidim da njima nisu potrebni oni koji ih upućuju, nego oni koji su spremni s njima hoditi i ići. Dobro je, čini mi se da je to Albert Camus napisao o prijateljstvu i suputništvu sljedeće, kaže: nemoj ići iza mene, jer te vjerojatno neću primijetiti. Nemoj ni ići ispred mene, jer te možda neću slijediti. Jednostavno, idi pored mene i budi mi samo prijatelj. To je naša Gospa. Ona nenametljivo hoda kroz naš život. Ona nam svojim majčinskim zagrljajem, osjećajima koje mi preko nje dobivamo, ulijeva nadu da se može naprijed. To je sasvim dovoljno. I ako danas želimo ljudima biti sreća u životu, nemojmo ih gurati ni ispred sebe, nemojmo nikad ni htjeti da ostanu po bilo kojoj osnovi iza nas, nego im dopustimo da budu s nama. I zato ono divno, malo prije spomenuh to što znači Emanuel. S nama Bog. Ne ni pored nas, ne ni iznad nas, ne ni ispod nas, ne negdje u prikrajku, nego s nama. I danas čovjek modernog vremena ima puno poznanika, a vrlo malo suputnika. Namjerno izbjegavam riječ prijatelja, jer smo je dijaloški zlorabili u ovim društvenim mrežama,
Tako da mnogi su virtualni prijatelji koji se nikada nisu u oči pogledali. Evo, Gospa je ona koja uistinu nas gleda. Mi gledamo nju, tu divnu majku o kojoj je tako krasno fra Zvonimir naš pjevao. Meni je žao uvijek da ne znam pjevati kad ovako čujem da neki dobro pjevaju. Ali eto, Bože moj, pokušavam barem nešto kazati kad ne znamo pjevati. Evo, ona je suputnica i kad bi mi jedni drugima to bili, nas bi to prije svega ispunjalo, a oni pored nas bi se osjećali obogaćeni samo zato što smo tu. Tako lijepo ste, fra Mario, malo prije govorili o našoj gospođi Vasilju, o hodu za život. A evo, ja nekako želim spomenuti i to da i vi dolazite iz brojne obitelji. Deveto ste najmlađe dijete u obitelji i Bogu hvala, evo, na daru života u vašoj obitelji. Zasigurno nije bilo lako. Majka je u jednoj godini rodila 4 djece. 2 puta blizance u godinu dana i onda nakon toga 4 sina. Hvala. I onda nakon toga naš fra Mario, pa evo dok slušamo pjesmu posvećenu Gospi, našoj nebeskoj majci, razmišljajmo i mi večeras o našim majkama. Prečisto srce Marijino. To je to. Prečisto srce Marino, prepuno dobrote pokaži svoju ljubav prema nama. Prečisto srce Marino, prepuno dobrote pokaži svoju ljubav prema nama. Tvoga srca plameno, Mario, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno volimo, mi te volimo. Tvoga srca plameno, Mario, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno volimo, mi te volimo. Utisni u naša srca pravu ljubav, da čeznemo za tobom. O Mario, blaga i ponizna srca, sjeti nas se kad sagriješimo. Tvoga srca plameno, Mario, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno volimo, mi te volimo. Tvoga srca plameno, Mario, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno volimo, mi te volimo. Mi te beskrajno volimo, mi te volimo. Marija je majka Kristova i majka crkve. Evo, u nedjelju na duhove mi ćemo proslaviti rođendan crkve i Marija je tu kao naša zaštitnica. Sada pitanje za vas, fra Gorane, a onda i za vas, fra Mario. Kako vama kao svećenicima Marija pomaže na vašem svećeničkom putu? Fra Gorane? Ja sam nedavno od prijatelja svojih dobio sliku Gospe od Zlatka Suca koju nacrtao, gdje Gospa ima samo lice i oči kao u prvom planu. Jer meni kažu, kupili smo te ovu sliku jer
kao na scena iz Pasije filma, kad Isus padne, pa Gospa prvo pruži ruke prema njemu, pa zabrinuta gleda da ga što prije podigne. E tako isto ta slika koju su oni meni kupili i darovali kao svom prijatelju svećeniku, govori Gospinoj ulozi u našem, evo, osobnom mom životu svećeničkom. A to znači, svećenik po meni ne postoji bez Gospe. Ima tu priča u knjizi gdje jedan ministar došao, franjevački, odnosno provincijal, u novicijat i pitao 6 novaka, ali istinita je priča, ko je kome zaštitnik. Onda su ovi rekli neki sveti Filip Neri, sveti Augustin, sveti Jeronim, tako dalje. Samo je jedan rekao na kraju da je njegov zaštitnik Blažena Djevica Marija. Nakon toga razgovora je došao taj provincijal meštru i rekao da će doći ponovo za 4 godine u vizitaciju, odnosno posjetu, iznova, i rekao je boji se da će samo jedan od njih postati svećenik, a ostali neće. I tako se je dogodilo po istinitom događaju. Od njih 6 samo jedan ostao svećenik i to upravo onaj koji se utjecao Mariji. Evo, tu je priču ispričao naš general Reda, današnji biskup Hoze Carballo, u novicijatu kada je moja generacija bila na Humcu. Ja sam tu priču upamtio, evo, stavio sam ju u knjigu, a nekako želim kroz život provesti. To je doticaj. Bez Gospe, i neki svećenici znaju kazati, a ljudi kaže, Krist da, Gospa ne. Zlatko Sudac to sam kaže, to mi se nimalo ne sviđa. To je isto kada vam neko obitelji rekne, otac da, majka ne. Voli me netko, ali će mi reći, volim tvoga oca, ali ne volim tvoju majku. A svi smo mi slabi na majke. Djeca se pobiju ako netko opsuje u školi majku jednom drugome. Koliko sam puta vidio nastane svađe, šta je bilo, opsuo mi mater. A jel? Znači, tu dijete burno reagira, tu će doći tuča. E tako isto, kada nama kažu danas, Krist, da, Gospa, ne. To je nemoguće. Ti ne možeš doći Isusu nego preko Gospe. Jer Isus je došao na svijet preko majke. Znači, Isus bez Gospe je neki fiktivni Isus, neki iracionalni Isus, neki Isus koga sam ja zamislio. A Isus preko Gospe je onaj stvarni Isus, što kaže Fra Mario, realni Isus. To je realni kontekst bio. Zašto sada izmišljati nekog Isusa u svojoj glavi, kad postoji realni Isus, a taj realni Isus je došao preko stvarne majke koja se zove Marija i u naše živote upravo dolazi preko nje. Evo, zato isto svećenik, ne samo da svećenik ne postoji bez Gospe, pa ne postoji ni obitelj bez Gospe, ne postoji muž bez Gospe, žena bez Gospe ne postoji, djeca bez Gospe ne postoje. Jao čovjeku koji živi bez Gospe, jao braku koji živi bez Gospe, jao ženi koja želi biti žena bez Gospe, ja se bojim takvih ljudi. Ne znam, mene je strah takvi ljudi. Zato je čast telo rekao, kad se ženite, kaže, udajete, mi sve ispitamo, iz koje si kuće, šta si završio, koliko imaš godina, šta voliš. A kaže, čast telo, najvažnije pitanje koje trebate postaviti začuniku je pitanje dobra. U što vjeruješ? To je temeljno pitanje za tvoga supružnika. I zapravo ja bi malo časa telora tu poistovjetio i rekao bi, glavno pitanje začuniku ili začunici je voliš li Gospu. Ako rekne ne, bježi i te noge nese. Ako rekne da, ostani kod njega. Evo, to bi moj princip izbora bio. Moj princip, ja to djeci govorim i fremašima i u školi govorim, ja tako javno reknem, pa nekima se to svidi, nekima ne svidi, ali ko Gospu ne voli, široko mu polje, što kaže naš narod, ili u mojoj blizini bi bilo nelagodno biti s takvim čovjekom. Jer nemamo dijalog. Po meni ne postoji dijalog ako nema Gospu. Fra Mario. Evo, ovo što je Fra Goran govorio, ne mogu potpisati, mogu potvrditi. Tako da neću njega ponavljati. Onaj, kad govorimo o Gospi, o svom osobnom svećeništu, premda je to uvijek na neki način iznošenje na pijedestal nekih detalja iz života, ja sam od samih početaka svoje svećeništvo, svoje redovništvo, to što sam fratar, izručio Gospine ruke. I još kad sam ja bio mali dječak, naš fra Viktor Kosir, dok je bio župnik u Poškome Gracu, mene bi u prelozu negdje sreo i rekao bi, ti ćeš biti Gospin fratar. Ja nikad nisam htio biti fratar, niti sam ikad o tome razmišljao. Čak sam kasnije bježao iz kuće kad bi fra Viktor došao, jer znam da će mi reći da ću ja biti Gospin fratar, a ja to nisam htio biti.
Jer ja sam htio biti košarkaš, ja sam bio stand-up komičar, htio svašta nešto. Mladi se smiju, znaju zašto. I kako doživljavam Gospu sada, samo nešto, ne jednu sekvencu. Gdje si, kaže, svu noć smo te tražili. Kad se Isus zagubio, pod navodnicima, zagubio, zapravo našao u hramu, onda Josip i Marija, svu noć smo te tražili. Mislim da je Gospa ona koja nas, svećenike, traži. Ako negdje malo zalutamo, padnemo, zastanemo, Gospa je ona koja nas traži, to je prvo. I drugo što trebamo učiti kao svećenici, Gospa nas uči to jednoj nježnosti. Mislim da smo i u opasnosti svećenici da postanemo neki otuđeni grubijani. Jer živimo, jest u samostanu, jest u zajednicama i tako dalje, ali opet živimo na neki način samostalno. I opasno je da s vremenom naše srce tako postane tvrdo, okorjelo, bešćutno za ovaj svijet. I ono što želim, pokušavam, ne znam koliko uspijevam, od Gospe se učiti toj nježnosti, tom vremenu, tom pogledu za svakog čovjeka, da se mi ne udaljimo od njih, jer mislim svako naše udaljavanje od čovjeka je zapravo prešućivanje Isusa. Jer on je rekao nama, idite tom svijetu, idite tom čovjeku. Tako da mislim da se trebamo moliti Gospi, svi mi svećenici, da u toj pažljivosti, nježnosti, ljepoti njezinog pristupa i mi djelujemo u svijetu, a kad negdje se malo pogubimo, zastanemo, čuti njezin taj glas, gdje si, svu noć te tražimo. Gospođo Vasilje, Gospa, uzor majčinstva u vašem životu, je li to tako? Nedostižan uzor. Blaga i mila i tako dalje. Ja nisam ni blaga ni mila, voljela bih biti. Zato joj se molim, pa... I predajete svoju djecu. Da. Zato ste pokrenuli jednu molitvenu inicijativu, majčinske molitve za djecu. Pa ako nam možete to predstaviti. Pa nisam ja to pokrenula. To je pokrenuto 95. godine, krajem prošlog stoljeća u Velikoj Britaniji. I zamislite, to su pokrenule jedna svekrva, jedna nevjesta. Njih dvije su odlučile da trebaju moliti za djecu na način da ih predaju Gospodinu u ruke, jer su uvidjele očito i svekrva i nevjesta istovremeno da ne mogu biti odgovorne do kraja, da nemaju tu snagu ni moć polagati niti pravo niti odgovornost za sve što se u životima djece događa. Tako da su napravili su jedan jednostavni koncept molitve gdje se čita se Sveto pismo, najprije se pokaje za svoje grijehe, preporuči se Duha Svetoga se zazove i otpjeva se neka pjesma slavljenja Gospodina. I zapravo simbolično i u duhu se svoju djecu predaje Gospodinu u njegove ruke, moleći ga da on s nama vodi i utječe na njihove okolnosti, na njihov život. Gospa je upravo ona koja je najbolje znala da niti njezin život, a niti život njezinoga sina nije u njezinim rukama. I ona se je predala i otvorila, upravo tom vodstvu imala je otvoreno uho, najbolje do sada od svih majki, jedinstveno za Božju volju. I to je upravo ovo što se u majčinskim molitvama moli za Božju volju. Ove molitve su se proširile preko 70 zemalja svijeta. Različite kulture su prihvatile to i svi se mole Gospodinu Isusu, bez obzira na čak i neke razlike koliko sam razumjela u vjeroispovijestima. Zapravo, jer je taj koncept tako jednostavan, jasan i točan. Toliko različitih žena na ovom svijetu je to prepoznalo. A svi su nečija djeca. I vi to molite ovdje u Župi? Ima nas pet. Molimo već 5 godina s jednim malim prekidom. Sada molimo tu u jednom župnom prostoru, četvrtkom u 5. Pa tko želi, neka vam se pridruži. Da.
Dobro, evo čuli smo kako je Marijin život na zemlji bio bez buke u šutnji. Fra Mario, ona je znala slušati i znala je čuvati riječ. Pa mislim, oni koji znaju čuti druge, znaće i cijeniti ono što i sami izgovore. Mi ne možemo danas pobjeći od činjenice da smo u inflacijama riječi, počevši od samoga mene, pa dalje. Ali mislim da mi moramo znati početi cijeniti ono što govorimo, a još više cijeniti ono što čujemo. Gospa je jedno i drugo. Kao ljudi ne smijemo svoj život pretočiti samo u riječi, nego znamo da Isus rekao u djela. Ali opet s druge strane znamo da je upravo po riječi Bog došao u Isusu Kristu među nas. Dakle, riječ je početak svega. I mislim da i danas među našim odnosima taj komunikacijski kanal između točke A i točke B uvijek počinje riječju. I zato su riječi jako važne, do njih treba držati, jer one postaju djela. Dakle, riječi ne smiju biti lingvistički izličaj samo našega htjenja i naših osjećaja, nego ona mora biti djelotvorna, da ono što uistinu govorimo, da ta riječ stvara, da ona oblikuje. I mi se uvijek trebamo propitivati kad govorimo, ima li to ikakve koristi za druge, za nas, ili samo izgovaramo riječi koje popunjaju nekakvu šutnju i tišinu. Mi većinom danas kad nastane tajac počnemo pričati, a da i ne razmišljamo što ćemo pričati, nego se samo borimo protiv tišine. A možda je upravo tišina ona koja je izborila konačno svoju poziciju da nam nešto progovori. Nedostatak riječi, šutnja nije prekid komunikacije. Šutnja je isto govor. Šutnja je isto mediji. I u toj šutnji možda ćemo nekada dublje doživjeti jedni druge, kad nastane taj tajac, u nama se nešto rađa što mi ne možemo kreirati dok stalno govorimo. Evo zato je tu Marija isto model te njezine šutnje. Ona je stalno stvarala. Šuteći plodovima je progovarala evo do dana današnjega. Baš kao što je beskrajnom ljubavlju uvijek bila u svoga sina Isusa, na isti način je i u sve nas koji hodočastimo ovim svijetom do sigurnoga cilja vječnosti. A Gospinu blizinu, njenu majčinsku ljubav i brigu za svako svoje dijete, evo na poseban način mnogi su osjetili i ovdje u Međugorju. Pa fra Gorane, što to Gospa ovdje u Međugorju poručuje današnjem svijetu? Ja danas kad sam bio u Međugorju, je malo otišao do fratara u župni ured, je bio jedan brat, neću reći ime, i sjedimo, mi gledamo kroz prozor, rekao ja, kako je ovo Međugorje drugačije, kaže on najbolje šuti, kaže kako će biti drugačije, isto kao u Čitku. Ma rekao, nije isto kao u Čitku nekako zbijeno je nebo, ne znam, ali ovdje Međugorje je otvoreno nebo. I zato, što sam malo prije rekao, ovdje Gospa je tako blizu, ovdje, što kaže Heidegger, u jednom svom učeniku, od toliko molitava posvećeno mjesto. Toliko su ovdje molitve izlile. Kad se on ostupio od crkve, pa šetio sa svojim učenikom, naišao kraj kapelice i on se poklonio. Kaže njemu učenik, pa što se poklanjaš kad si odavno od crkve ostupio? Kaže Heidegger, toliko se ovdje molilo da je ta crkva zadržala to posebno mjesto svetost. Evo tako isto Međugorje. Međugorje je svaki ovdje komad zemlje, pogotovo ovaj molitveni je posvećeni prostor. Koliko je samo dočasnika bilo, izljevalo svoje molitve, svoje suze, svoju ljubav. I zato ovdje ljudi na poseban način osjećaju blizinu majke. Evo što je Fremane govorio, ta riječ. Frante Vučković je znao kazati, kad čovjek ne može kazati riječ, on počne plakati. Šta su suze? Suze su isto pismo na licu. To znači, čitaj mi s lica. Čitaj mi s lica što ti govorim, plačem. To znači, moja riječ više ne može biti u obliku govora, ali može biti u obliku suza. A tišina je još dublji pojam nego suze.
Ima ljudi koji ne mogu ni plakati, jer se toliko isplakali, da im nisu ni suze ostale, nego samo tišina. Evo zato ovdje takve ljude i susrećemo na ovim klupama. Prođeš u toku dana pa vidiš čovjek naslonjen na klupu i nešto ga muči, ovaj drugi do njega sjedi. A to je zapravo učionica života, Međugorje je učionica života, Međugorje je nešto kao dnevni boravak kuće. Ove meni stolice su tako poredane na manjskom oltaru da gledaju prema centru, a to je Krist. U našim obiteljima svi imamo isti dnevni boravak. Najlakše je arhitektima napraviti dnevni boravak u jednoj obitelji. Dvosje, trosje, fotelja i televizija. I to je to. I luster neki lijepi i sredili smo stvar. A ovdje nije u centru televizija, nego u centru je oltar. U centru je ono što smo cijelo vrijeme govorili večeras, Gospa poziva prema Isusu. Ja ne mogu vjerovati da ljudi kažu Gospa odvlači od Isusa. Kako to ljudi zaključe? Gospa nužno daje pristup Isusu. Evo zato Međugorje je na taj način najviše posebno. Upravo što nas Gospa okuplja zajedno i što nas Gospa vodi prema Isusu Kristu i ne samo nas, nego sve obitelji. Kad čovjek vidi povijest svog života, evo moja obitelj, mi smo iz Konjica i došli smo ovdje u Međugorje. Ja sebe zamislim svagdje i reknem svojim prijateljima, mogu biti u Švicarskoj, mogu biti u Africi, ali sve više nekako mlad sam, ali što starim, shvaćam da mjesto igra vrlo važnu ulogu u životu jednog čovjeka. Kažu da Heidegger ne bi bio neka filozof da nije živio u Bavarskoj, a živio je u Bavarskoj jer je šetao tim Švarcvaldom, tim šumama i kad je god pisao svoje važne knjige Bitak i vrijeme, koja je najveća knjiga filozofije 20. stoljeća, napisao je obično, baš sam to provjeravao na internetu, to je obična kućica, drvena, i kad je pisao bio je sagnut jer je mala i tu je odlazio pisat i kad ga pitao zašto baš gori pišeš gdje je tako skučen, on kaže radi Švarcvalda, radi pogleda. Onda su rekli Švarcvald je stvorio Heideggera. Tako isto ovdje ovo područje stvara tebe. Htio ti to, ne htio. Ja ako odem van Međugorja, ja sam nemiran čovjek. Opasan čovjek, što kaže fra Svetozar. Ja bez Međugorja sam opasan. Evo tako isto, pola nas svećenika, to je istina. Mi smo bez Međugorja, nije opasni, ali izgubljeni. I zato svi svećenici se vraćaju u Međugorje. Nema toga svećenika koji neće proći kroz Međugorje. Bilo šta, ili će ostaviti torbu pa će reći da je zaboravio, ili će doći da vidi braću fratre, ili će doći da se pomoli kraj uskrslog, ali čežnja je u našoj provinciji, u našim svećenicima povratak Međugorju. Evo, župnik zna, prije bi običaj, kad završi ispovijed, svećenici spuste u našu tu blagovonicu i tu se razgovara, priča se. I to je upravo i uloga Gospe ovdje u Međugorju, skupiti djecu i da se razgovara, da se potičemo na njezin put, a to je put zapravo istinski put crkve, to je ljubav prema Isusu Kristu i da Isus Krist bude kralj u našem životu. Fra Goran je govorio o onima koji sa svojim bolima, tugama, sa suzama, fra Mario, dolaze u Međugorje i ovdje traže Gospin zagovor, njenu utjehu. Kako razumjeti taj odnos Gospe i žalosnih? Dovoljno je nekada samo pomisliti da je mač boli probao Marijino srce, da je iz Isusovoga boka potekla krv za spasenje ovoga svijeta. Dovoljno je samo znati da nikakva bol nije neka posebna kazna za nas. Danas se pomalo pojavljuje taj neki model tumačenja gdje smo mi kažnjeni ako nas boli. Da je to zbog naših grijeha, da je to zbog naših propusta. Ja imam dojam kao da smo ispali iz Evanđelja, kao da smo zaboravili što je Isus prošao. Ako je to tako, i ako vam bilo tko počne tako govoriti, samo ga zapitajte kako je da moguće da Isus, kao jedini koji nije imao grijeha, toliko patio i takve boli podnio. Tko je njega kažnjavao? Dakle, bolesti sigurno nisu izravne kazne, nego odgojne mjere po kojima mi možemo biti savršeniji. Ja mislim da se po bolesti puno više ljudi
spasilo nego po zdravlju. Jer u bolesti mi jednostavno prestanemo biti mi, a dopuštamo da se u nama događa nešto tajanstvenije, a to je da se događa netko drugi, a to je uglavnom Bog. I zato mislim da kod Gospe možemo samo naći utjehu. Ona je plakala, mrtvog sina je u naručje primala, toliki danas kažu to je neshvatljivo, nitko takvu bol nije prošao. Dakle, sve ono što mi kao ljudi prolazimo, to je već prošla Gospa, to je već prošao Isus Krist. I zašto bi onda mi htjeli drugačije? A oni su živjeli savršenim životom, potpunom svetošću, a mi danas hoćemo biti oslobođeni te patnje. A Isus svugdje kaže da nosimo sa sobom svoj križ, to znači svoju bol. Da nosimo ono što će probadati i naše srce. Ljudi, oni dolaze u Međugorje jer svi mi osjetimo gdje će nas netko pomilovati, gdje će nam netko staviti flaster. Mi osjetimo u sebi hoće li netko nama pružiti ruku. I ovo jedno lječilište, ono što je Papa Franjo govorio da bi crkva trebala biti model bolnice na otvorenom. Evo, Međugorje je to. Mi ovdje dolazimo ranjeni, a vraćamo se zacijeljeni i dobivamo jedan novi pogled na vlastiti svoj život. E, to je uloga nekih rana i bolesti. Po ranama koje nosimo, mi biljege Isusove stavljamo u svoje srce i u svoju dušu. Fra Gorane, povodovom našem večerašnjem susretu bila je i vaša nova knjiga Ružo otajstvena. Cijela ova knjiga nekako i jest ljubav. A zašto? Ljubav jer govori o onoj koja je ljubeći voljela ljubav i naučila nas da naša ljubav mora biti veća od straha, a naša žrtva veća od ljubavi. Evo i to ste zapisali u ovoj knjizi. Pa evo, ljubav podrazumljiva žrtvu. Danas, što kaže fra Mario, većina riječi je otišla u inflaciju. To znači, ljudi će reći volim te, ljudi će reći ljubim te, a ne stoji za svojih riječi. Što kaže Papa Ratzinger, koji je sada u miru, kad kažem bit ću vjeran, to je isto kada netko sjedne u vlak i on već pođe, a vi trčite za njim. Sve one riječi koje smo mi izgovorili, one su već otišle. I život zapravo znači trčati za riječima, hod za život, hod za vjernost. I kaže, Papa, naravno da ja ne mogu uvijek, kad kažem bit ću vjeran, uvijek bi takav. Ali što sam rekao, to me obvezuje da idem prema tome putu. Ali evo, to je taj put žrtve. I zato možda smo više pozvani kroz žrtvu dokazati svoju ljubav. Ima poznati roman od Koeca, južnoafričkog pisca, Nobelovca, on kaže kako su jedan bračni par dogovorili se da će ostatak svog života živjeti bez riječi, odnosno bez opisa njihovog odnosa, bez riječi ljubav. Morat će to dokazati, ali bez izgovora. To znači kao da igraju pantomime. Pogodi što ti želim kazati, a da ti ne izgovorim. Jer to ti je veći trud nego kad kažeš. Lako je kazati volim te, a radije dokaži mi u ovome danu da ti mene voliš, da mi to nisi rekao, nego da ja vidim na tvome dijelu. Evo, možda taj roman bi bilo poruka i svima nama, što je kaže Koece, da možda živimo život bez riječi, ali da život postane riječ, što kaže Sveti Franjo, nama fratima, kaže, propovijedajte životom, ali ako treba, nekada i riječima. Mi nismo pozvani propovijedati riječima, nego životom. Ali ako, kaže Franjo, nekad treba, možete nešto i govoriti ljudima. Ali evo, meni se sviđa taj roman gdje ljudi trebaju doći do odgovora, a da izbjegnu riječi. Evo, nekako možemo sebe poistovjetiti u toj ulozi, možemo li to učiniti, jesmo li sposobni, jer iz toga odnosa i samo takvog odnosa rađa se žrtva. A bez žrtve ne postoji ništa, pa ni mi. Evo i sve ovo, naš ovaj večerašnji susret, ja se nadam da je i vas, dragi slušatelji, a i vas prisutne ovdje u dvorani, ako ništa drugo potaknuo, ako još niste, da možda već danas krenete s molitvom krunice u vašoj obitelji. Nije nikada kasno, a evo još uvijek smo i u mjesecu svibnju koji je na poseban način posvećen blaženoj Djevici Mariji.
Želite vi još nešto dodati, poručiti za kraj? Pa evo, mislim da je bilo večeras lijepo. Hvala vama koji ste ovdje u dvorani tako pozorno i strpljivo slušali. Bili ste poput Marije, šutjeli ste i slušali, ali isto tako i trpjeli, jer nema bez trpljenja slušanja. Drago mi je da je ovo bilo u sklopu emisije Agape. Naše slušatelje pozdravljamo. A ja bih ovdje pročitao ono što stoji na poleđini ove knjige, što je svetac otac Pio rekao i ovdje je njegov lik u ovoj dvorani. Idite prema Gospi, ljubite je. Uvijek molite krunicu. Izmolite je dobro. Molite je što češće možete. Budite duše molitve. Nikada se ne umarajte od molitve, ona vam je najpotrebnija. Molitva potresa Božije srce. Po njoj dobivate potrebne milosti. Pa evo, svi oni koji su nas slušali, koji su s nama bili ovdje, neka u svoju krunicu utkaju sve potrebe svakoga od nas. Ako ih po Mariji šaljemo, onda sigurno znamo da će doći na pravu adresu, to je u Isusovo srce, u ovu ružu otajstvenu o kojoj smo ovdje okupljeni u knjizi koju je naš fra Goran ovako divno nama donio, priredio, pisao i oko nje se trudio i hvala mu. Fra Gorane. Evo ja ću drugu poruku. Ova naslovnica knjige skriva Gospine ruke. I to je dobro, jer kao da želi kazati da Gospa pod navodnicima nema ruke. I zato je Papa Ratzinger, kojeg ja jako nekako volim, rekao: ne boj se čovječe, ne možeš dublje pasti nego Božje ruke. Evo upravo to je ta simbolika da nas Gospa ne poziva u svoje ruke, nego nas upućuje prema Božjim rukama. I zato ona želi kazati možda i poruku majkama: nemojte ljubiti samo rukama, nego ljubite što ona u svom životu i provela predanjem u Božje ruke. Evo zato neka svima nama bude poruka da Gospi na neki način budemo zahvalni što nas upućuje prema Božjim rukama koje će nas dočekati ne samo kad umremo, već i u ovome životu i svagdašnjem danu. I moram to kratko kazati, hvala fra Zvonimiru na ovakvom divnom pjevanju. Dok je pjevao ja sam pomislio i rekao sam u sebi: Bože dragi, ja ne bih volio da u radiju bude ništa lošija glazba nego ova. Hvala našem fra Zvonimiru, mi ćemo ga još jednom čuti. Fra Mario, hvala vama, fra Gorane, i vama od srca zahvaljujem, kao i našoj dragoj gospođi Moniki Vasilj. Neka Gospa i dalje bdije nad vašom obitelji. Dakako, hvala i vama, dragi prijatelji i slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, koji ste nas pratili u izravnom prijenosu. Neka ova knjiga i ovaj naš večerašnji govor i vama pomogne da još više zavolite krunicu i svakodnevno je molite. O ružo tajstvena, ti si cvijet koji nikada ne vine. Zauvijek ćeš biti ruža koja će mirisati mirisom mira. Mir vam i dobro i za kraj pjesma posvećena kraljici mira u izvedbi fra Zvonimira Pavičića. Kamenjar škrti i zemlja tvrda, tamo gdje Bog je, ufanje nada, gdje čovjek svaki Bogu se moli, tamo gdje ljubav i sloga vlada. Sišla je k nama kraljica mira, bezgrešna djeva i naša mati. Poruke njene u vječnost vode, njoj ćemo svoje živote dati. Molitvu vjeru
si, za nas se moli. Ona nam ravna putove naše, ona nam blaži sve naše boli. Sišla je k nama kraljica mira, bezgrešna djeva i naša mati, poruke njene u vječnost vode, njoj ćemo svoje živote dati. Kad briga svlada, nevolja stisne, i tad je s tobom nebeska mati. Pruži joj ruke, otvori srce, i Bog će vječni život ti dati. Sišla je k nama kraljica mira, bezgrešna djeva i naša mati, poruke njene u vječnost vode, njoj ćemo svoje živote dati. Njoj ćemo svoje živote dati.